Iz stranke BiH Demokrati danas su pozvali Skupštinu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde da se aktivnije uključi u borbu protiv koronavirusa na način da se svim građanima omogući jednak pristup liječenju i lijekovima. U tom smislu kantonalni parlament pozvali su i da dopuni esencijalnu listu lijekova sa svim potrebnim terapijama koje se koriste za liječenje COVID-19. Zdravlje svih stanovnika Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde mora biti prioritet i ne smije imati cijenu trgovine, kako finansijske, tako ni političke, istakli su na današnjoj preskonferenciji članovi stranke BiH Demokrati. Uz napomenu da u vremenu velikog broja zaraženih koronavirusom postoje ugrožene kategorije građana koji nisu u mogućnosti kupiti sve potrebne lijekove, iz ove stranke zatražili su od Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde da dopuni esencijalnu listu lijekova sa svim potrebnim terapijama za liječenje oboljelih od COVID-19. Zatražili su također da se izdvoje veća sredstva za sve 3 lokalne zajednice u sastavu kantona za saniranje gubitaka, ekonomsku podršku i održivost. U ovoj stranci ocjenjuju da je nemar, nezainteresovanost i nebriga vlasti za građane BiH, pa tako i Bosansko-Podrinjskog kantona, dovela do toga da građani idu u Srbiju zbog vakcinacije, dok, kako su kazali, BiH političari umjesto da kupe potreban broj vakcina, obilaze svjetske destinacije i mole za pomoć u vakcinama. Pozivamo Skupštinu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde da održi vanredno zasjedanje i aktivnije se uključi u borbu protiv koronavirusa na način da svim građanima omogući jednak pristup liječenju i lijekovima, da izdvoje sredstva za pomoć malim privrednicima i obrtnicima, a poslanike i delegate u Domu naroda Parlamenta Federacije javno pozivamo da se aktivnije uključe i na nivou Federacije osiguraju bolji položaj kantona u raspodjeli finansijskih sredstava i nabavljenih vakcina, istakli su BiH Demokrati. Nadležne institucije na nivou entiteta i kantona pozvali su da već sada počnu planirati sredstva za razvojne projekte i ekonomski oporavak, jer, kako su istakli, region i svijet u cijelini uveliko se priprema za novi početak nakon prestanka opasnosti od pandemije COVID-19. U ovoj stranci osvrnuli su se i na njihov doprinos kroz djelovanje u Gradskom vijeću Goražde, uz napomenu da su, iako imaju samo jednog vijećnika, za samo 3 mjeseca podnijeli niz inicijativa koje su podržane ili se realizuju, poput one kojom je omogućeno da se ugostitelji oslobode plaćanja naknade za ljetne bašte ili amandmana na budžet kojim su sredstva namijenjena za jednokratnu pomoć građanima za terapiju u liječenju koronavirusa sa 60.000 povećana na 70.000. Vijećnik Džebrail Bajramović naglasio je da će ih građani koji se nalaze u potrebi ove vrste moći dobiti podnošenjem zahtjeva gradskoj upravi. Naglasio je da ova stranka u gradskom vijeću nije ni pozicija ni opozicija, kako se to nekada želi predstaviti, već je, kako je kazao, u koaliciji samo sa građanima i spremna je podržati sve dobre prijedloge u njihovom interesu. U ovom vremenu važno je da sačuvamo živote i jedinstvo, a to možemo samo ako se zajednički brinemo i čuvamo zdravlje naše porodice, sugrađana i društva u cjelini, te naše građane pozivamo da čuvaju zdravlje i pridržavaju se epidemioloških mjera, poručili su sa preskonferencije BiH Demokrati. U udruženju dobitnika najvećih ratnih priznanja Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde danas su se prisjetili 27. godišnjice